Sutra je prvo ovo jesensko zasjedanje Skupštine. Čujemo da će navodno trajati ovog dnevnog reda dva dana. Na dnevnom redu su brojne točke za koje očekujemo da će izazvati prijepor. Posebno se to odnosi na točke vezano uz otpad i novi način prikupljanja otpada, do kojeg očekujemo da će profesor Dobrović reći stav kluba pokreta. Ono što ja očekujem da će biti problematično jest izvješće gradonačelnika, zatim izvješća o holdingu. Vidimo da, to čujemo, da dogradonačelnica iznosi stav u vezi mjere roditelja odgojitelja upravo u ovo vrijeme. Znači, možemo očekivati što će ona reći, obzirom da će i to biti djelomično skupštinske točke. Što se pak odpada tiče, klub Domovinskog pokreta je predložio, to je prof. Slaven Dobrović, točku o kojoj će on nešto reći u nastavku. Što se tiče